Rengal, vidjet ćeš Andersa. Dobio sam malo nade, ali sam bio uplašen. Suočio sam se sa sudbinom da ništa nisam mogao promijeniti pa sam spustio slušalicu. Nakon što sam živio godinu dana sa zatvorenicima u Kumli, bio sam spreman sada napustiti sve. Sreo sam nove prijatelje i svi su me cijenili. Ljudi sa kojima sam se upoznao i svakodnevno komunicirao imali su posebne i potpuno nestrukturirane živote. Mnogi su živjeli živote koji su potpuno bili drugačiji od života ljudi vani. Čuo sam mnogo tužnih priča o uništenim brakovima i obiteljskim tragedijama. To su bile stvari za koje obično se nije čulo vani. Kazneno-popravna služba radila je na tim razbit obitelji zatvorenika. Da bi uspjeli, smjestili su namjerno i daleko zatvorenike od njihovih domova. Na taj način bilo je rodbini teže doći do svojeg najmilijeg. Kad sam sve to vidio, odmah sam se zapitao, koja žena može si to priuštiti ili ima snage putovati stotine kilometara sa djetetom radi ljubavi. Žene koje su ostale same, smanjili su im se prihodi, pa ih je i to sprečavalo putovati. Dio žena dolazilo je u posjete muževima, ali ubrzo sam otkrio da je tih posjeta bilo sve manje. To što je tim nesretnim majkama ostalo na kraju, bilo je putem telefona nastaviti kontaktirati sa mužem. Svi smo kupovali vlastitim novcem telefonske kartice. Ubrzo je ponestalo znaka, pa je karticu ponovno trebalo napuniti. Punjenje je bilo skupo, pa su kontakti sa familijama sve više nestajali. Nisam imao ponesti lijepe uspomene sa sobom. Svakodnevno sam slušao mnogo tragičnih priča, ali i moj život kojega sam prošao nije bio blistav. Vrijeme je došlo da napustim Kumlu, pa je obično bilo da se popularni zatvorenik otprati. Po staroj tradiciji bacio se u bazen vani na dvorištu. Na taj su način zatvorenici iskazivali ljubav jedni prema drugima. Noć prije što sam se preselio, prošetao sam dvorištem. Svetla velikih lempa već su se upalila i osvjetljivala naše nogometno igralište. Vrata paviljona su se otvorila, a i ja sam izašao. Pridružio sam se u krug kojeg su zatvorenici činili. Vukao sam noge za sobom, a moje ukočene noge gazile su preko igrališta kojemu se jedva vidio kraj. Nekoliko zatvorenika bilo je vani i niko od njih nije znao da ću se sutra preseliti. Bilo je hladno, pa sam bio prisiljen obući jednu od jakni koje su visjele unutra. Čim sam izašao, zatekao sam nekog kako je hodao blizu mene. Soni mi se privukao i podmuklo šuljao iza leđa. Shvatio sam da mi je nešto spremao. Odvojio sam se od svih i nastavio hodati. Jedan drugi zatvorenik je dotrčao, pa sam se spotaknuo. Tvrdoglavo sam nastavio hodati, ali sam se ponovno spotaknuo i pao. Netko me zgrabio za noge i još je dotrčalo zatvorenika. Na kraju sam imao mnogo njih nad menom. Pokušao sam se osloboditi, ali odustao i prepustio da me odnesu do bazena. Nakon nekoliko snažnih zamaha usuzio sam u ledenu hladnu vodu i potonuo. Onda sam ušao u paviljon, promijenio mokru odjeću sa suhom i još jednom se prošetao. Ni sada nisam uspio se sakriti i svi zatvorenici ponovo su me jurili. Jedan novi zatvorenik zgrabio me za noge i opet su me odvukli do bazena. Isplivao sam van i ponovo ušao u zgradu. Više nisam bio siguran da ću uspjeti, pa sam van vrata čekao da nas zaključaju. Stajao sam dirnut i tužan. Vidio sam sretna lica i ruke ljudi kako su mahale prema meni. Dobio sam od svih veliku potvrdu da sam bio omiljen. Čak i u tim strogo čuvanim zatvorima postojala je ljubav među ljudima. Kakav god zločin ljudi čine, u svima postoju emocije. To što sam prošao na ovom mjestu dalo mi je bolje razumjeti život. Sutradan sam otišao. Prije mojega drugog poteza pripremio sam se nastaviti i osigurati drugačiju i bolju budućnost. Promjenu zatvora vidio sam kao svoju priliku za sve. Na umu mi je samo bila škola i učenje. Bio sam potpuno spreman dobiti ocjene iz 4 obaveznih srednjoškolskih predmeta, pa sam pomislio, oni će mi trebat ako se uspijem popeti. Već prvi dan kad sam stigao, otkrio sam razliku između tih dva zatvora. Zid van zatvora bio je jednako visoki i protezao se oko zgrade. Auto je stao ispred velikih čeličnih vrata. Pogledao sam na gore i vidio ljude kako su sjedili na vrhu tornja.
Na sebi sam imao civilnu odjeću pa sam ponovno osjetio slobodu. Razlika između tih dva zatvora bila je da hol imao jednu zgradu iznutra zida. Ni ovaj put nisam vidio nikoga od zatvorenika. Ponovno sam bio prisiljen proći kroz isti sigurnosni postupak kao u Kumli. I tu su me zamolili skinut se gol i kriminalno osoblje se skupilo oko mene. Poslije sam se uputio kroz jednako dugačak tunel, sličan onom kroz kojeg sam prošao u Kumli. Tunel me vodio do mjesta gdje ću živjeti. U halu su bili zatvorenici iste kategorije i svi u jednoj zgradi. Stigao sam do kraja i prošao zadnja zaključana vrata. Odmah sam vidio zatvorenike i dio njih koje sam već upoznao u Kumli. Često se slalo zatvorenike naprijed-nazad, između tih dva zatvora, kao jedna vrsta promjene okoline. U halu je sve bilo drugačije. Većina zatvorenika bili su nešto bolje materijalno stabilniji. I tu su jedan dio njih imali dosta novca kad su kupovali u našem kiosku. Kao u Kumli, i tu sam bio pozvan zajedno sjesti kad je neko od njih spremio jelo. Čekao sam započet planirane studije i nadao se da čim brže počnem. Kao i u svim dosadašnjim procedurama, prvo sam morao zatražiti dozvolu za studiranje. I u halu su jednom mjesečno dolazili stari suci. Čekao sam da me pozovu i da mi dopuste čitati. Vrijeme je prolazilo i ništa se nije događalo. Shvatio sam da je svo to moje čekanje samo bilo nova prepreka. Dok sam čekao početi školu, morao sam raditi u industriji. Želja i energija za učenje je isplasnula. Na kraju sam bio prisiljen izmišljati dio stvari kako bi mogao brzo početi čitati. Jedan dan sam zatražio da mi dozvole kupiti knjige vlastitim novcem. Uspio sam uštedjeti nešto novca i naručio da mi pošalju knjige iz SSV, Državne škole za odrasle u Norrköpingu. Čekao sam mjesec dana. Htio sam ubrzati učit, a i da na taj način iskoristim sve zatvorsko vrijeme. Štedio sam dio zarađenog novca i unaprijed se pripremio u slučaju da mi ne daju učiti. Novac mi je trebao platiti knjige, a i da platim polaganje ispita na mojim dopustima. Kad sam bio zatvoren navečer, počeo sam čitati. Ponekad sam se zabavljao čitajući novele. Sa sobom sam poneo pisaču mašinu koju mi je Sony jeftino sredio, pa sam nastavio pisati moju životnu priču. Pisanje je u meni probudilo i stvorilo veliku količinu emocija. Proći kroz život poput moga i ponovno probuditi sjećanja bilo je jedna najstrašnija stvar kojoj sam se izložio. Život kroz kojega sam prolazio nije bilo nešto čega se neko želi sjećati. Uskoro sam dobio moj prvi dopust. Nazvao sam Vosu i dogovorio moj dolazak. Taj dan sam odlučio položiti švedski u jednoj od naših večernjih škola. Kad sam izašao na moj drugi dopust, prošao sam i ispit društvenih znanosti. Na kraju mi je samo falila ocjena iz engleskog. Ušao sam u takozvano vrijeme dopusta, pa su se moji budući izlazi ponavljali svaki 2 mjeseca. Moj prvi izlaz dobio sam stroga ograničenja. Zatvor je tražio da slijedim neke njihove upute. Tvrdili su da pijem i zatražili da pri izlasku popijem antabus. Čuo sam za antabus da je bio lijek protiv alkoholičara i kad sam vidio što su tražili od mene, odmah sam razbjesnio. Još više su mi htjeli dati pečata od onih koje sam već imao. U toj istoj odluci tražili su da ne izađem iz Vosine kuće. Tako su mi dali slobodu sa kućnim pritvorom. Nisam imao prebivalište, pa sam samo mogao dati adresu tete Voz. Kad sam vidio što su od mene tražili, palo mi je na misao: čudna je ta sloboda koju mi nude. Nekog natjerati da koristi antabus, bez da je alkoholičar, bilo je moje veliko poniženje. Na kraju sam bio odlučan suzdržati se od izlaska. Nisam htio pristati ni na jedan od njihovih zahtjeva, a ni da mi dodijele više marki od onih koje sam imao. Bio sam ogorčen i razočaran, a misli su mi se vrtile u glavi. Sve više sam se pitao, zar im nije dosta svih tih markica koje su mi kroz život već dodijelili? Brzo je došla nova odluka. Antabus je bio uklonjen, ali je kućni pritvor ostao. Odjednom sam dobio bonus od kriminalno-popravne službe. Iako su dio toga promijenili, odrekao sam se slobode jer se nisam smatrao alkoholičarom, a ni opasnom osobom. Sliku koju je kazneno-popravna služba pokušavala prikazati o meni nisam prihvatio. Danas razumijem bolje da se kazneno-popravna služba bojala da ne potražim Janet i da je uhodim.
U svemu što se kroz moj život dogodilo sa mojom nevjerom, nju sam samo vidio kao žrtvu. Kada sam se ponovno žalio, ništa se nije promijenilo i zahtjev kućnog pritvora je ostao. A onda sam pun čeznje za slobodom to prihvatio. Došao je dan izlaska, a ja sam bio na putu u Veksje. Sve me interesiralo što sam ostavio iza sebe prije što sam bio gurnut u kavez. Zatvor mi je rezervirao kartu za vlak i kad sam stajao ispred zatvora, teško mi je bilo orijentirati se na kojoj sam strani grada bio. Znao sam da je Esdertlje predgrađe Stokholma. Prvi put bio sam prisiljen pronaći željezničku stanicu sam i hodajući. Sada sam bio na putu u dom kojeg zapravo nisam imao. Bilo mi je teško pronaći stanicu, a i telefonsku govornicu. Dok sam nogama gazio, neki zaboravljeni novčići zveckali su u jednom od mojih džepova hlača. Gledao sam okolo jer me sve zanimalo. Na kraju sam uspio na samom ulazu stanice pronaći telefonsku govornicu. Stavio sam mali novčić u aparat, ali ga je ispljuvao brzo. Još u nekoliko uzaludnih pokušaja probao sam nazvati pa sam odustao. Bijes mi je brzo došla pa sam shvatio da sam zatekao još više ozljeda iza rešetaka. Na kraju sam pozvao ženu sa šaltera i zamolio da mi pomogne. Žena me već opazila i pitala: "Jesi stavio 2 krune?" Malo se smješkala, kao da je naviknula susreti ljude poput mene. Shvatila je da nisam bio dugo na slobodi. Za svo vrijeme kojeg sam bio zatvoren, neki dio stvari u društvu su se uspjele promijeniti. Mnogo toga je bilo drugačije, pa je i telefoniranje koštalo više. Kratko nakon toga sjedio sam u vlaku i kad je krenuo osjećao sam kao da su svi ljudi oko mene već znali da sam dolazio iz zatvora. Bilo je lijepo izaći i vratiti se u svoj grad. Sreo sam Vosu i puno je toga imala ispričati. Ispričala mi sve što se dogodilo kad sam nestao. Uspjela je doći do moje vozačke dozvole, koju mi je švedska uprava prometa oduzela. Već kad mi je vozačka bila oduzeta, podneo sam žalbu. Smatrao sam da prometni prekršaji nisu imali nikakve veze sa tim što mi se dogodilo. Napisao sam emotivno pismo i objasnio da sam izgubio sve i ako će mi oduzeti vozačku, nek mi i srce onda uzmu. Švedsku upravu prometa je to pogodilo pa su promijenili odluku. Došla je nova odluka preformulirana na 12 mjeseci. Takva odluka je značila da ću natrag dobiti vozačku bez da moram ponovno polagati. Već kad sam dobio kaznu, prometna agencija je znala da neću biti pušten dok ne odslužim 1/3 kazne. Znali su da sam prvo bio prisiljen odležati 20 mjeseci. Na taj način promjena vremena blokade mi nije bila od koristi. Nije mi dala mogućnost da sam idem uzet vozačku dozvolu. Kad je rok blokade istekao, morao sam podići dozvolu pa sam zamolio Vosu da je podigne. Poznavala je blagajnicu u svom selu i uz njenu pomoć uspio sam dobiti vozačku dozvolu. Kad sam kod Vos došao, posudio sam njezin auto i odvezao se do grada. Janet i Andersa su vlasti premjestile na tajnu lokaciju i dobila je novo ime. Sve je bilo planirano od samoga početka. Kad sam nestao, država je od mene napravila nestvarnu sliku. Smatrali su da je već tražim, a nisam ni odslužio kaznu. Danas, nakon što sam diplomirao politiku, bolje razumijem neke stvari. Razumijem da u svakoj zemlji društvena struktura je izgrađena i potpuno nemoguća poljuljati. Čak su i sina štitili, iako sam ga volio i nikad ga nisam povrijedio. Unatoč svemu i životu pun gadosti nisam se dao slomiti. Nisam dopustio švedskim vlastima da mi niko od njih pripiše nestvarne kvalitete. Dok sam sjedio u tetinoj kući, mnogo mi je toga palo na pamet. Taj dan sam posudio njen auto i otišao u grad. Htio sam sresti ljude i sve je prošlo dobro. Nakon toga sam se ponovo vratio u zatvor i 2 mjeseca kasnije još jednom sam posjetio njen dom. Nisam želio biti sa njom, ali drugu adresu dati nisam imao. Prošla je i još 1 godina sa samo nekoliko mjeseci do kraja moje kazne. Sad sam odlučio preseliti se i da budem u blažijem zatvoru, pa sam odabrao Kalmar. Sve je krenulo brzo i zatvorska služba je organizirala moj i još nekoliko zatvorenika zajednički prijevoz. Ovaj put su se još neki zatvorenici pridružili, a zatvor je angažirao taksi avion da nas prebace do zatvora u Kalmar. Novo jutro je došlo. Doručak je bio gotov, a ja sam se presvukao u civilnu odjeću.
Zatvorenici koji su sa menom išli već su se spremili. Svi smo krenuli prema zračnoj luci, a let je već stajao na pisti. Brzo smo se ukrcali i stražari su rasporedili mjesta. Čekali smo sat vremena da let poleti. Uzrok zakašnjenja nitko od nas nije znao. Dok smo sjedeći čekali, razgovarali smo o zakašnjenju i koliko je sve to koštalo društva. Zatvorski čuvar je spomenuo da naš taksilet je koštao 25.000 kruna po satu. Avion je poletio, a ja sam pomislio. Jer im nije bilo jeftinije dati nam kartu za vlak, jer svi smo i onako imali dopust. Sad kad je nekoliko godina prošlo, a ja pišem o tome, sjećam se malog tog zrakoplova Cessna, u kojemu sam ja i prijatelji sjedili. Jednu večer vidio sam na televiziji naš let, ali ovaj put je trebao sletjeti u Oskarsamu. Bio je upravo to taj u kojemu sam ja i moji prijatelji sjedili. Let se srušio i niko nije preživio. Kad sam vidio i čuo to što se dogodilo, palo mi je na misao: Bog nije taj dan želio da nitko od nas umre. A onda sam pomislio, možda je htio da malo više patimo. Sada mi dopustite nastaviti pričati o životu i zatvoru Kalmar. Došao sam na novo mjesto i u zatvor jednako strog kao Kumla. Razlika ta dva zatvora je bila što su u Kalmaru služili dobru hranu. U Kalmaru je bilo mješovitih zatvorenika i svi su bili u boljem psihičkom stanju. Imao sam priliku upoznati svih vremena najpoznatijeg pljačkaša banaka, o kojem sam samo čitao u novinama. I tu je bilo teških kriminalaca koji su služili dugogodišnje kazne. Neki su počinili zločine poput onih koji nisu bili prihvaćeni u Kumli. I u Kalmaru mi je bilo obećano nastaviti čitati. Na kraju sam shvatio da sve što mi je popravna služba obećavala bile su prazne riječi. Jedan dan kad smo svi bili vani na našem zajedničkom dvorištu, vidio sam neke posjetitelje. Jedan od zatvorenika me pitao da li se želim pridružiti igrat nogomet. Iako nisam posebno bio zainteresiran, a ni dobar u nogometu, ipak sam se tog dana pojavio. Nogometna momčad kluba Kalmar FF posjetila je zatvor kako bi igrali protiv nas. Unatoč porazu svima je bilo zabavno igrati protiv profesionalaca. Navečer su obično dio zatvorenika sjedili u hodniku, ali nitko od osoblja nije dolazio. Držali su se podalje jer su primijetili da ništa takvo nije bilo popularno među nama. I ja sam sjedio jedne večeri u hodniku, a iza mene sjedio je jedan zatvorenik. Posjetila ga je njegova socijalna radnica. Pažljivo sam prisluškivao o čemu su oni dvoje razgovarali. Zatvorenik iza mene je ubio svoju ženu ispred kćeri. Sada se asistent uključila da dogovori susret njega i kćeri. Sve što sam čuo iza mojih leđa zgadilo mi život. I to me posjetilo na Andersa. Pomislio sam da se nitko od tih ljudi nije uključio u moj slučaj. A onda mi je palo na pamet, zar ljudi poput mene ne smiju sresti svoje dijete? Samo nekoliko tjedana kasnije, kad smo svi večerali, čuo sam stražara kako je vikao preko razglasa: posjet Johannessonu. A onda sam vidio istog čovjeka kako je žurio do stražarnice. Kad se 2 sata kasnije vratio, iskoristio sam priliku i pitao kako je sve prošlo. Bio je pun suza i boli. Poslije se smirio i rekao da mu je kćer došla u posjetu. Rekao je da mu je oprostila sve što je učinio. Prošla su još 2 nova mjeseca i došlo je vrijeme za moj 3. dopust. Približavala se moja velika sloboda i zadnja selidba. Sada sam odabrao zatvor Veeksije. Zatvor je bio sa više mogućnosti i više dopusta, a i mjesto sam poznavao od ranije. Toga dana otišao sam vlakom završiti kaznu. Čim sam došao, bila mi je dodijeljena ćelija i primijetio sam da se ništa nije promijenilo. Isto osoblje je radilo, pa su me prepoznali. Zatvorenici su šivali poštanske vreće. Većina njih je počinilo jednostavne zločine. Neko se uvukao služiti kaznu da pobjegne od ovisnosti droga i da organizira svoj socijalni život. Podneo sam molbu počet studije na Linea Universitetu i prijavio učiti političke znanosti. Predmet sam odabrao sa namjerom da bi se u budućnosti bolje mogao snalaziti u našem društvu. Sa poznavanjem politike nadao sam se lakše moći shvatiti u kakvom društvu živim. Htio sam se zaštititi od svih zlih ljudi. Sada kada sam bio izložen novim i više udaraca, sve me nanovo ogorčilo,
ali tugu i agresiju nikad nisam usmjeravao na obične ljude. Unatoč svi nelagodama koje su me snašle, ipak sam se sjećao da mi su najviše pomagali jednostavni ljudi. Kad se sve u meni smirilo, zapitao sam se: što ako budem političar? Ne, to ja ne mogu biti. Došao sam u Veksije sa samo nekoliko tjedana do isteka kazne. Taj dan bio mi je odobren dopust i primili su me na studije na sveučilištu. Dobio sam 2 dana tjedno izlaz pohađati obavezna predavanja koje sam imao u rasporedu. Kupio sam knjige vlastitim novcem, pa sam ih ponosno uzeo ispod ruke. Ponekad sam nosio samo jedan blok za pisanje. Počeo sam se psihički oporavljati i uspio prebroditi sve tegobe. Na sveučilištu sam susretao zdrave i normalne ljude. Upoznao sam jednog starijeg čovjeka, moga profesora, koji mi je dopustio učit i koji me primio na fakultet. Bio je politolog i ja sam mu obećao da ću dobiti diplomu.